Kazao sam u uvodu današnjega sunčanog sata da ćemo u Gorski Kotar, da ćemo vam predstaviti grad Vrbovsko. Pa je sada s nama Marina Tonković, pročelnica jedinstvenog upravnog odjela grada Vrbovskog. Marina, dobar dan. Dobar dan, želim vama i vašim slušateljicama i slušateljima. Jel počeo padati snježičak kod vas u Vrbovskom? Pa evo nije još, oblačno je, snijeg još ne pada, nešto najavljuju da bi možda snježne pahulje mogle zalepršati navečer, pa ćemo vidjeti. Da, obično kad se vidimo kod vas u Vrbovskom, ovako u ovo proljetno doba, uvijek nas pokoja pahulja lijepo iznenadi, ali kad mi kažu joj kud u ovim hladnim vremenima ideš u Gorski Kotar, pa onda ja kažem ako iko zna sa snijegom, znate vi. A naravno da, Gorani to dobro znaju sa snijegom, doduše zadnjih nekoliko godina uslijed tih klimatskih promjena tog snijega je nešto manje, ali evo kad god dođe mi uvijek znamo kako sa snijegom, tako da nam to nije problem. Da, u svakom slučaju u bilo koje godišnje doba lijepo je doći k vama. Marina, ono što me zanima prije svega vaši sugrađani, vaši sumještani, odnosno što sve radite za njih kako bi nama koji vam dolazimo u posjet bilo što ugodnije. Pa evo niz je projekata koji su se u proteklom razdoblju, ponajprije u proteklih 8 godina radili na području grada Vrbovskog, što infrastrukturnih projekata, što projekata vezanih za odvoz otpada, sanaciju našeg poznatog odlagališta otpada, pa sad idemo u izgradnju reciklažnog dvorišta, pa izgradnja javne rasvjete, pa zatim mnogobrojni turistički projekti, kulturni projekti. Evo, niz je projekata koje radimo, međutim, vrlo je važno reći da grad Vrbovsko, on se prostire na 280 km2 i imamo oko 5000 stanovnika i u biti mi se nalazimo na pola puta između Zagreba i Rijeke, vrlo smo u nekakvom dobrom geografskom položaju, tako da svako onaj ko je blizu, ko živi u Rijeci, Zagrebu, vrlo brzo može doći do nas i evo vidjeti zapravo sve one ljepote koje mi nudimo. Da, ono što znam proteklih nekoliko godina dosta je obitelji koje se doseljuju upravo u Vrbovsko i okolicu i to ljudi koji u Rijeci, Zagrebu, Karlovcu, drugim većim gradovima ostavljaju svoj siguran posao i sa malom djecom dolaze k vama. Dakle, nije riječ o ljudima koji su slabije imovinske moći, nego o ozbiljnim, vrijednim, radišnim ljudima koji su naprosto u ova turbulentna vremena odlučili svjetla velegrada zamijeniti malim mjestom Vrbovsko. Pa evo tako je, mi smo sa tim projektom, to je jedan projekt koji se zovu zapravo te neke mjere za mlade, kako smo mi to tako voljeli nazvati, počeli u 2018. godini i jednostavno smo htjeli pojačati, odnosno poboljšati demografsku sliku grada. Najbolji početak je u biti privući ljude, privući stanovništvo, da se tu rađaju djeca, da tu dolaze nove generacije. Projekt s kojim smo prvo započeli je bilo 100.000 kuna za sve one koji kupe kuću na području grada Vrbovskog. Međutim, osnovni preduvjet je bio da ništa nisu imali u svom vlasništvu od nekretnina i da su kreditno sposobni. Prošle godine smo također nastavili sa još jednim drugim projektom, a to je onaj gdje smo davali po 20.000 kuna za one koji su kupili kuću na području grada Vrbovskog u zadnjih 7 godina ili oni koji žive kod svojih roditelja da si urede određeni dio kuće i moram reći da smo prošle godine podijelili
10 puta po 20.000 kuna. To je jedan ovako projektić gdje su ljudi koji su dobili navedena sredstva bili vrlo hvale vrijedni toga, jednostavno im je to bio jedan dobar vjetar u leđa i smatramo da ćemo nadalje sa takvim projektima i sa takvim mjerama privući ljude. Moram reći da smo u to vrijeme bili vrlo poznati, da nas je zvao jako veliki broj ljudi. Ovim putem želim spomenuti jednu obitelj iz Solina koja se doselila k nama, koji imaju 10 djece i koji još nažalost nisu uspjeli dobiti mjeru od grada, jednostavno zato što im banke ne daju kredit. Pa evo, ovim putem želim možda apelirati da se možda netko nađe ko će još toj obitelji uz nas pomoći da riješe svoje pitanje i da nastave živjeti ovdje u gradu Vrbovskom. To je lijepo. Marina, naime, treba krenuti od početka, dakle da bi roditelji mogli raditi, potrebne su jaslice, vrtić, osnovna škola, a onda kad ti ljudi stasaju, onda su potrebni neki sadržaji za mlade. Tako je, da. Pa evo, ja bih rekla da mi zapravo imamo cijelu jednu lepezu tih nekakvih naknada i pomoći koje dajemo svojim stanovnicima. Ova godina bi trebala biti pohvalna za one naše najmlađe stanovnike, a to je izgradnja jaslica. Mi smo, evo, prvi put će grad Vrbovsko dobiti jaslice koje do sad nažalost nije imao. Mi smo tokom 2019. godine napravili jedan iskaz interesa i pitali roditelji da li vama trebaju jaslice. Roditelji su to vrlo dobro prihvatili, naravno to se radi o mladim obiteljima kojima nažalost nema tko čuvati djecu. U ovom trenutku je raspisivanje, odnosno proces je javne nabave za izgradnju jaslica. Ako bude sve u redu, dovršetak će biti tijekom ove godine, a onda bi otvorenje bilo početkom 2022. Što se tiče daljnjih nekih naknada, Vrbovsko je poznato što već dugi niz godina ima dosta dobre naknade za novorođenu djecu. Tako za prvo dijete dajemo 5.000 kuna, za drugo 6, a za treće i svako sljedeće 7.500 kuna. Isto tako tu su neke pomoći koje dajemo za boravak djece u vrtiću, znači podmirujemo troškove boravka, zatim troškove školske kuhinje, prijevoz djece srednje škole do njihovih škola. Tu moramo napomenuti da smo uveli 2 linije, koja jedna vozi prema našoj srednjoj školi u Moravicama i druga koja vozi prema školama srednjima u Karlovcu, a isto tako je poznato da imamo i dosta dobre stipendije za učenike srednjih škola koji iznos je 800 kuna i za studente stipendija iznosi 1000 kuna. Odlično. Evo, to su dosta dobre, onako. Da, jasno. I svi vi, dragi moji, kojima je dosta života u velikom gradu i vrevi velikog grada, Vrbovsko je idealna prilika. Uostalom, Marina, ja znam da je davno na cesti Karlovac-Rijeka u Vrbovskom postojao prvi hotel sa 20 soba. Tako je, postoje prvi hotel, on je bio veoma tada poznat, međutim danas moramo konstatirati da grad jednostavno za sad nema hotela. Međutim, to će se isto u dogledno vrijeme promijeniti, radimo i na tome. Evo, doveli smo jednog investitora koji ovdje planira napraviti jedan hotel i smatramo da ćemo vrlo brzo imati i to, tako da jednostavno upotpunimo tu našu ponudu. Ma da, imate obiteljskog smještaja, imate planinarski dom, prema tome za sada je to dovoljno, ali s obzirom na strategiju razvoja, suvisli hotel u svakom slučaju je dobro došao. Marina, hvala vam puno na vašem vremenu i na sudjelovanju u Sunčanome satu i nadam se do skorog viđenja. Tako je, dođite nam u Vrbovsko i lijepi pozdrav. Pozdrav vama, cijeloj ekipi i gradonačelniku, zaista nadam se da ćemo se vrlo skoro, čim epidemiološke mjere to dopuste, vidjeti u prelijepom Vrbovskom. Hvala lijepa. Hvala vama, doviđenja. Doviđenja, bila je to Marina Tonković, pročelnica jedinstvenog upravnog odjela grada Vrbovskog. Sunčani san.
Danas predstavljamo Vrbovsko. Sad je s nama gospođa Tatjana Kušić, stručna suradnica u turizmu ovoga grada. Tanja, dobar dan. Dobar dan vama i svim slušateljima vašeg radija. Lani kad smo se vidjeli u Vrbovskom, onda ste bili direktorica turističkog ureda, međutim kako se sada turističke zajednice objedinjuju, vi ste sad zapravo zaposlenica grada. Svejedno, turizam je važan segment i važna perspektiva grada Vrbovskog. Tako je, u pravu ste. Uslijed objedinjavanja turističkih zajednica Gorskog kotara došlo je do gašenja postojećih 9 turističkih zajednica, međutim to nikako naravno nije razlog da mi prestanemo razmišljati i ulagati u turizam, a grad Vrbovsko je taj koji zaista već dugi niz godina ulaže u svoje turističke destinacije i to jednostavno je priča koja ide dalje. Da, to me posebno veseli. Tanja, vama i svima u Vrbovskom sretan dan grada, prekosutra u nedjelju. 14. ožujka vam je dan grada, ali je zanimljivo što vam je vrlo blizu 21. ožujka na sam dan početka proljeća i obljetnica rođenja Ivana Gorana Kovačića, velikog hrvatskog pjesnika. Tako da zapravo vi možete slaviti dan grada od 14. pa do 21. ožujka. Pa tako, to je ujedno i uobičajeno u našem protokolarnom dijelu obilježavanja dana grada, no malo nas je ove godine omela korona kriza, tako da nešto će biti skromnije obilježavanja dana grada, ali stoga ništa manje svečano, a isto tako i Goranovo proljeće će se održati u odgovarajućoj formi i nadamo se da ćemo zaista do godine dočekati tu 2022. sa mnogobrojnim manifestacijama po kojima je Vrbovsko i inače do sada bilo poznato. Da, inače ne samo meni nego mnogima koji dolaze u Gorski kotar, prva asocijacija na grad Vrbovsko, osim onog već malo prije s Marinom spomenutog prvog hotela između Rijeke i Karlovca, jest Kamačnik. Tako je, tu ste potpuno u pravu. Dakle, Kamačnik je jedan izuzetan, prekrasni biser prirode koji, eto, čak i u ovo vrijeme korona krize je zaista bio izuzetno dobro posjećen i grad Vrbovsko nekoliko uzastopnih godina već se zaista trudi unaprijediti apsolutno na jednom visokom nivou posjetiteljsku infrastrukturu u Kamačniku. Tu je mnogo posla. Dakle, riječ je o vodotoku koji je dug 3,2 km i prostire se na 75 hektara. Dakle, uvijek se može bolje, uvijek se može više, ali zaista sa ovom razinom, dakle, ulaganja u Kamačnik, to je zaista jedna respektabilna turistička destinacija u koju rado svraćaju posjetioci svih dobnih skupina, a mi se zaista ovdje u gradu Vrbovskom trudimo da svake godine sebi dademo jedan veliki zalogaj koji na svu sreću uvijek uspijemo ispuniti, pa tako evo smo uspješno unatoč korona krizi uspjeli privesti jedan izuzetno vrijedan projekt. Riječ je o vezama prirode, Interregov projekt, dakle suradnja između Slovenije i Hrvatske. Projekt je sve ukupno vrijedan 2,5 milijuna eura, u njemu sudjeluje 7 partnera, a grad Vrbovsko je jedan od tih partnera. I eto, mi smo kroz ukupno 5 nabava koje smo proveli uložili u Kamačnik dodatnih 2,25
1,25 milijuna kuna i ono što očekuje naše posjetitelje ovoga proljeća u Kamačniku biti će zaista, usudila bi se tako reći, spektakularno, jer riječ je o jednoj edukativno-turističkoj ponudi koja uključuje multimedijske sadržaje, a isto tako i virtualne naočale, no osim ovog multimedijskog dijela mi smo proveli i čišćenje izvora Kamačnik kako bi unaprijedili sustav, ekosustav i održivost očuvanja staništa za naše mnogobrojne biljne i životinjske vrste, a osobito vidru. Dobro, vi surađujete i sa brojnim OPG-ima na vašem području. Svi se kunemo u domaću ne GMO hranu. Također znam da grad nudi poljoprivrednicima sadnice raznih biljaka koji se svakih nekoliko godina moraju zanavljati. Pa eto, grad Vrbovsko je početkom korona krize potaknulo jednu mjeru poticanje sadnje i uzgoja poljoprivrednih kultura na području grada Vrbovskog. Moramo reći da je tradicija u ovim krajevima oduvijek bila da su obitelji sadile krumpir i ostale biljne kulture, no malo je to nekako svih ovih godina bilo ipak zamrlo i eto, grad je pokrenuo prošle godine, dakle tu jednu sveobuhvatnu mjeru poticanja, dakle sadnje uzgoja poljoprivrednih kultura, i moramo priznati da su nam se građani izuzetno dobro odazvali. Mi smo prošle godine u toj mjeri besplatno podijelili 22,5 tone sjemenskog krumpira našim građanima, isto tako u 2 navrata i sadnice voćaka, i eto i ove godine dakle krenuli smo nastavili smo sa tom mjerom i eto iskaz interesa za naše građane otvoren je još do ponedjeljka, vrlo dobar je odaziv i dalje naši građani imaju na raspolaganju besplatan sjemenski krumpir i eto sadnice bobičastoga voća, tako da zaista skrbimo na različitim područjima od poljoprivrede do turizma do gospodarstva, da ovaj kraj zaista učinimo jednim lijepim mjestom za život, što ono svakako jeste. Jasno, i netaknuta priroda, domaća hrana, to je, čini mi se, pravi put za doći do onih zahtjevnijih turista. Tanja, hvala vam puno. Hvala vama i eto pozivam sve vaše slušatelje da se upute u naš Kamačnik, da uživaju u ovoj novoj ponudi koju smo pripremili kroz 10 tableta putem u kojih oni mogu dotaknuti na jedan drugi način i doživjeti naš Kamačnik, a isto tako ovom opremom jednostavno se približavamo i onoj populaciji koja jednostavno više zbog svojih zdravstvenih razloga nije u mogućnosti pješačiti, pa eto sa terase bistroa Kamačnik uz finu kavu, eto uz finu domaću ponudu restorana Kamačnik mogu uživati kroz virtualne naočale, upoznati se sa turističkom destinacijom grada Vrbovskog. I molim vas, nastavite s mjerama poticanja poljoprivredne proizvodnje. Hvala vam lijepa. Hvala vama. S nama je bila stručna suradnica u turizmu grada Vrbovskog, Tatjana Kušić. Danas vam predstavljamo grad Vrbovsko u Gorskome kotaru, neke od službi toga grada, ne bi li nama koji dolazimo u posjet bilo kod njih što ugodnije. Sad je s nama Nikolina Mamula. Nikolina, dobar dan.
Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim slušateljima. U svakom slučaju uvijek mi je ljepše i ugodnije kad se sa svima vama vidim u Vrbovskom i realiziramo sunčani sat, ali evo i ovako je dobro. Nikolina, vi zapravo vodite brigu o tvrtki Vode Vrbovsko, je li tako? Tako je. Dajte nam pojasnite, stara sušica pa vezano uz vodu, a sušica vezano uz sušu. Da. Ma evo, nadamo se da suše neće biti, ali evo, taj projekt je u stvari nešto što smo započeli već još tamo 15. godine sa projektiranjem. Radi se o izmjeni starog i dotrajalog cjevovoda od vrha Jablana, to je znači na kraju administrativne granice grada Vrbovskog, pa sve do nove vodospreme Senjskog koja je 18. godine izgrađena. Projekt smo tada po završetku vodospreme prijavili na financiranje putem programa ruralnog razvoja i sredstva su nam odobrena, te smo prošle godine, znači tamo negdje u lipnju, potpisali ugovor sa izvođačem i evo radovi su u tijeku. Mogu reći da za sada idu dobro, bio je neki manji zastoj tamo nešto prije zime, ali mislim da ćemo to u roku izvesti, znači rok nam je tamo 11. mjesec. Ukupna vrijednost radova je 6 milijuna kuna i evo nadamo se da će to sve završiti kako treba i bez suše po mogućnosti. Jasno, da, slažem se. Naime, Nikolina, kad govorimo ne o samom gradu, nego o okolici, dakle ovom ruralnom području, a znamo da je u kvadratnim kilometrima Vrbovsko velike površine, nekako je stanovništvo naviklo na bunare, koriste se hidroforima. Na vama je zapravo da dovodnja i odvodnja dođe do svakog kućanstva. Pa za sad imamo samo ovu dovodnju, jer odvodnju tek započinjemo sa gradnjom, a što se tiče vodoopskrbe mi imamo vrlo visok postotak priključenosti i samo u, ja mislim, 3 naselja u kojima živi možda tako po nekoliko ljudi, nije dovedena vodoopskrba, evo. Tako da priključenost je dobra na vodoopskrbu, a odvodnju smo započeli isto tako 15. godine sa studijskim dokumentom. Studijskim tim dokumentom je predviđena izgradnja 2 zasebne aglomeracije, Vrbovsko i Moravice. I nakon završetka studije Hrvatske vode su nam odobrile sredstva za početak projektiranja. Tako da smo 18. započeli sa projektom prve i druge faze, budući da smo sustav podijelili na 8 faza i sad smo dobili evo sve građevinske dozvole za linijske objekte, dakle kolektore i nešto vodoopskrbe koja se vodi paralelno sa sustavom odvodnje. I ove godine, zapravo u ovom trenutku, vani je u objavi javna nabava za izgradnju tog prvog dijela sustava. Radi se oko 700 metara vodoopskrbnih cjevovoda i 1 i nešto kilometara sanitarnih cjevovoda. Procijenjena vrijednost je oko 3,5 milijuna kuna i ja vjerujem da bi početkom, odnosno krajem proljeća već trebala započeti gradnja tu u centru Vrbovskog. Nažalost, po završetku nećemo moći priključiti naše sve korisnike, odnosno koji su u centru, budući da nam još slijedi veći projekt, a to je izgradnja uređaja za pročišćavanje, pa evo nadamo se da ćemo to onda kroz neke buduće faze uspjeti riješiti, tako da i taj dio djelatnosti odvodnje uspijemo. Ma da, važno je zapravo kazati i provjeriti kakvoću otpadnih voda. Jeste li radili kakva ispitivanja? Otpadnih voda ne, budući da sustav nemamo. Znači kod nas su trenutno svi korisnici na septičkim i sabernim jamama. U onom trenutku kad izgradimo kolektore,
pa i uređaj za pročišćavanje u okviru uvjeta koje daju Hrvatske vode, odnosno koje su propisane važećom zakonskom regulativom. Biti će propisani parametri te vode koja se pročišćena ispušta u prijemnik. Jasno. U našem slučaju rijeka Dobra. Rijeka Dobra. Pa mislim, i ako na vašem području i postoji neka industrija, to je uglavnom drvna, je li tako? Ma je, da, ali ja mislim da oni imaju nekakve svoje pročistače, tako da vjerojatno će se oni kod nas, mislim, sad mi je to daleka budućnost. Da, jasno, razumijem. Da, ali vjerujem da će oni samo tu sanitarnu otpadnu vodu na naš sustav priključiti. Da, jasno. Ma ja ću 1001 put ponoviti, iako sam mnogima već dosadan. Najvažnije je da vi budete zadovoljni, a onda ćemo, kad mi to vidimo, biti zadovoljni i mi koji vam dolazimo u goste i provesti vrijeme u lijepoj prirodi. Pa da, u svakom slučaju podizanje standarda na bilo koji način infrastrukturom sigurno povećava i kvalitetu života, ali i kvalitetu usluge koju možemo pružiti na ovom području. Ma jasno, pa nije onda bez vraga da se ipak dosta obitelji iz većih i velikih gradova odlučuje napustiti sve to i doći živjeti u prekrasni Gorski kotar i u Vrbovsko. Pa ja se nadam što više, evo. U svakom slučaju čist zrak, vjerujem da danas i ovaj mir koji imamo u odnosu na te malo urbanije sredine privlači dosta ljudi sve više, evo. A jasno, a opet vam je sve blizu, i Rijeka, i Karlovac, i Zagreb, ili na onu drugu stranu prema moru što se tiče uživanja u blagodatima Mediterana. Sve vam je zapravo na dohvat ruke, vi ste središte Gorskog kotara. Da, baš i ovaj autoput nam je isto, evo, čas posla. Ako je neko u žurbi, već da mu se ne da po staroj cesti, iako moram reći da pogotovo tamo proljeće i jesen, pa i ljeto su baš stara cesta, ima se šta vidjeti. Jasno. I priroda i stanice usput, jel? Tako je, i to je lijepa cesta za vožnju i uživanje u krajoliku. Da. Nikolina, hvala vam puno i nadam se do skorog viđenja. I vama. Ugodan dan. Hvala vam lijepa, s nama je bila Nikolina Mamula iz vodovoda u gradu Vrbovskom, vodovodu Vode Vrbovsko. Drugi dio dana. Ma dobro, petkom poslijepodne, malo smo u sunčanom satu, malo u drugom dijelu dana. Najvažnije je da smo zajedno uz drugi program Hrvatskog radija. Danas predstavljamo grad Vrbovsko u Gorskome kotaru. Sad je s nama Ljubomir Cindrić iz Odsjeka za financije, proračun i gospodarstvo. Ljubo, poštovanje, dobar dan, di ste vi meni do sad? Poštovanje gospodine Sklicki, lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima, evo, čekam vaš poziv. Bravo. Da. Kad je lovica u pitanju, što se tiče grada Vrbovskog, dajte mi, molim vas, Ljubo, rastumačite ovih 252.148.878 kuna. Da, gospodine Sklicki, to vam je popis projekata grada Vrbovskog, koji su u vrlo visokoj fazi gotovosti što se tiče projektne dokumentacije. Mnogi imaju građevinsku dozvolu od tih projekata, a obzirom da smo to pripremali za jedan mehanizam za oporavak i otpornost od strane Europske unije, koji je sad upravo u tijeku, bi trebalo biti polovinom ove godine početak natječaja tih, tada je to bilo 252 milijuna kuna, ali evo već su neki projekti počeli neovisno, znači o tom mehanizmu koji sam vam spomenuo, kao tipa reciklažno dvorište u gradu Vrbovskom, za koji smo iz jednog drugog fonda osigurali bespovratna sredstva, te kuća Mance kao takva, evo.
Kuća Mance, dajte me podsjetite, to je... Etno kuća Mance, to vam je projekt grada Vrbovskog u vrijednosti od 6 milijuna kuna sa 100% bespovratnim financiranjem iz sredstava EU fondova. To je jedan objekt čija gradnja je u toku. Dakle, suradnja je sa Ministarstvom regionalnog razvoja, fondova Europske unije, kako ih ja volim zvati, zajedničkih fondova, jer smo mi sad Europska unija. Tako je. Ministarstva poljoprivrede. Tako je, gospodine. Mi smo dobili poziv da prijavimo naše projekte grada Vrbovskog u visokoj fazi gotovosti, što sam već spomenuo. To su dobili sve druge jedinice lokalne samouprave. Obzirom da ste vi već upoznati da su mi u proteklom razdoblju vrlo aktivno pripremali projektnu dokumentaciju i radili na ishodovanju građevinskih dozvola, mi smo sad zapravo spremni, samo čekamo otvaranje tih natječaja. To vam je ona famozna, puno puta spomenuta omotnica od 24 milijarde eura namijenjenih Republici Hrvatskoj, od čega baš na taj mehanizam za oporavak i otpornost otpada nekih 6,3 milijardi kuna bespovratnih sredstava. Sada, uvjet da bi se kandidirali naše projekte, o koje vam isto tako mogu kasnije malo spomenuti o kojima je riječ, na taj novac moramo čekati jedno razdoblje da se izvrši ova procedura koja je Vlada Republike Hrvatske dužna odraditi prema Europskoj komisiji, a to je donošenje nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a nakon toga mi se veselimo i očekujemo natječaje za to. Da, procedura je ono što se mora poštovati i to je jako važno, pogotovo u Europskoj uniji, oni su jako osjetljivi na to. Međutim, i sami ste, Ljubo, spomenuli ove projekte koji su već na pragu realizacije, neki su već početi sa realizacijom, pa koji su oni najvažniji? Pa gledajte, naš najvažniji... Zapravo sve je važno. Sve je važno, naravno, i ti projekti su podijeljeni čak i u nekoliko kategorija. Vi imate projekte koji su vezani uz turizam i gospodarstvo, projekti koji su vezani uz komunalnu infrastrukturu, projekti koji su povezani uz društvene i socijalne djelatnosti i tako dalje. A recimo kapitalni projekti koji bi omogućili neko multipliciranje i stvorili dodatnu vrijednost, stvorili nova radna mjesta, su definitivno naš glavni kapitalni projekt skijalište Bijela Kosa. Aha. Toliko spomenuti projekt za koji mi imamo već i građevinsku dozvolu, znači nama je potrebno samo jedno kvalitetno financiranje koje mi nažalost samostalno nismo u stanju izvesti, jer je to jedan projekt visoke cijene. Nadalje, to je projekt Centra za posjetitelje u Izvetištu Kamačnik koji je već započeo, ali također je vrijednost projekta oko 16 milijuna kuna i tu smo sigurni da ćemo moći prijaviti i taj projekt na predstojeće natječaje. Izdvojio bi još poduzetničku zonu Vrbovsko, koja je podijeljena na sjeverni i južni dio, i očekujemo i tu određenu mogućnost prijave na natječaje. Ma da, naravno, kada se aplicira na zajedničke fondove, pogotovo mehanizmu za oporavak i otpornost, onda naravno da morate deklarirati i vlastita sredstva. To mora imati grad. Tako je, mora imati grad, međutim mi u ovom trenutku nam još nisu poznati omjeri financiranja i sufinanciranja. Ja vam mogu okvirno reći da taj mehanizam, znači već spomenutih 6 milijardi eura bespovratnih sredstava za Republiku Hrvatsku plus 3,6 milijardi eura zajmova koji će znači moći povući što privatni sektor, što javni sektor. Ono što je u tome svemu vrlo pozitivno, što iz sadašnjih informacija s kojima raspolažemo, Europa planira 70% tih sredstava dodijeliti u razdoblju od 2021. do 2022. godine. Znate, a to je znači cilj je zapravo i suština stvoriti stabilno i otporno gospodarstvo na stresove koje smo imali pogotovo u obliku ove pandemije koja je nas zahvatila. To je zapravo i ciljano da bi se što prije dogodio oporavak i povratak na
dugo čekano staro, što bi rekli. No? Da, ono staro normalno, a ne novo normalno. U svakom slučaju to je i dobar putokaz za one, nekoliko puta tijekom današnjeg poslijepodneva sam ponovio, za one koji iz velikih i većih gradova žele promijeniti sredinu svoga življenja i doći k vama. Da, Gorski kotar je svakako zanimljiv. Za život mi smo vrlo blizu velikih gradova i Rijeke i Zagreba, tako da vi ovdje do Lučkog dođete za 40 minuta i onda još od Lučkog do centra za 35 minuta, tako da Gorski kotar je svakako privlačan, međutim ono na čemu treba raditi u prvom redu mi, i to i radimo, je na stvaranju jednog kvalitetnog okvira kako bi privukli ozbiljne i kvalitetne investitore i da mladi ljudi ostanu. Bez stanovništva, bez radnih mjesta kvalitetnih nemamo šta očekivati, ali radimo na tome. Da, slažem se s vama, ovo kažu mi Riječani, brže dođemo od Grobnika do Lučkog nego od Lučkog do središta Zagreba, ali tako vam je to, naravno. Ljubo, moram priznati, lako je Draženu Mufiću biti gradonačelnik kad ima Cindrića u odsjeku za proračun, financije i gospodarstvo. Dobro, evo, hvala na tome, ali zaista mi smo jedan složan tim, to moram napomenuti, ja, moji kolege, naravno na čelu sa gradonačelnikom, koji to sve skupa onako kako da vam kažem, zaista je svakodnevno prisutan u tom poslu i tu nema u tome nema popuštanja. Zato nam i je situacija da mi, kao što ste rekli na početku našeg razgovora, imamo praktički gotovih spremnih projekata za 252 milijuna kuna. Evo. Ljubo, do sljedeće prigode nadam se da ćemo se vidjeti, a ne samo čuti. Hvala također i vama. Lijepi pozdrav i doviđenja. Pozdrav, s nama je bio Ljubomir Cindrić iz odsjeka za proračun, financije i gospodarstvo grada Vrbovskog. Drugi dio dana. Još ćemo malo do Vrbovskog, sad je s nama Nikolina Osojnički. Dobar dan, Nikolina. Dobar dan i pozdrav svim slušalcima drugog programa. Sad, već sam ja tijekom današnjega poslijepodneva spomenuo ovaj gradski projekt grada Vrbovskog, sadnje krumpira. To ste počeli lani, preklani? Pa prošle godine, tamo u ožujku, sa početkom ove pandemije, u gradu je zaživjela ideja, mislim sama ta neizvjesnost koju je tada nosila i taj strah, razvila se ideja o tom projektu. Tako da smo mi sa pripremama počeli u ožujku prošle godine, znači 2020. a sa samom obradom tla, sadnjom u travnju prošle godine. Dajte nam to malo rastumačite. Mi smo nacija koja proizvodi kvalitetan krumpir na nekoliko pozicija, to je Gorski kotar, Lika, Međimurje, i veliki smo konzumenti krumpira. Međutim, kako je to sa sadnjom, odnosno sa krumpirom koji je nakon nekoliko sezona u zemlji zapravo više nije dobar sjemenski krumpir? Kako se snalazite? Pa da, točno ste spomenuli ove krajeve u kojima se posebno uzgaja kvalitetan krumpir. Mi jesmo gurmani i ovaj projekt je u principu u suradnji sa Agrovelebitom iz Lovinca, sa gospodinom Nikolom Vidakovićem, koji je baš unazad već neki 10-ak godina radi na očuvanju tradicije samog tog ličkog krumpira, sadnja ličkog krumpira. Mi jesmo kraj koji
koji je od uvijek tradicionalno poznat po sadnji krumpira. Mislim, svi znamo iz djetinjstva one prekrasne krajolike, jer to je aktivnost koja uvijek izvlači puno ljudi na polja i na te njive. Onako to one crvene vreće zanimljive, puno mehanizacije, puno ljudi, puno života nam se u tome ukazuje. Tako da smo mi u suradnji uzeli na područje grada 3 sorte krumpira, a ona koja je zasađena baš na tim poljima uz samu rijeku Kupu, to je Kartagena. Znači, inače u svijetu je poznato oko 5000 sorti, u Hrvatskoj možda 120, 150, a oko 20 sorti baš su stalno prisutne. Ove godine ćemo proširiti samu proizvodnju, znači zasadit ćemo nešto više, znači prošle godine smo zasadili oko 3 hektara, ove godine ja se nadam da bi to bilo na oko 9 hektara i svakako ćemo ići sa novim sjemenskim krumpirom i sa novim sortama. Znači prakticirat ćemo i sadit ćemo od ranoga, znači kako postoji krumpir rani, srednji, kasni, ovaj je bio kasni, a sada ćemo krenuti sa ranim i srednjim i kasnim sortama, tako da sa aktivnostima možemo početi već u 6. 7. mjesecu kada je aktualan onaj mladi krumpir. Dobro, ove rane sorte funkcioniraju u vašem podneblju? Da. Na ovim poljima koja su uz samu rijeku Kupu, ona su na jednoj nadmorskoj visini od oko 100 metara, tako da definitivno da. Da. Naime, tu valja i educirati lokalno stanovništvo, jer oni kad poberu na jesen krompir, onda onaj najmanji, to ćemo ostaviti za sime. Za sjemenski, da. Pa evo, mi smo imali priliku puno toga i naučiti. Znači mi sami kao komunalac koji je obavljao uslugu same sadnje, tako da kanimo to prenijeti i lokalnom stanovništvu, za koje evo svakako nadamo se da će probuditi jedno zanimanje kod stanovništva i da ćemo na taj način i pokrenuti proizvodnju. Istina je da se od uvijek, barem koliko ja znam, ovdje sadila jedna vrsta krumpira, eventualno se mijenjale su se njive, odnosno polja na kojima će se saditi i to je bilo to. Da, potrebno je krumpir pravilno tretirati, znači mijenjati i krumpir samo sjemenski i jasno mjesta na koje će se saditi. Tako da i normalno sorte od ranih do kasnih prakticirati, a ne jedan krumpir, iako i to isto odlično. Pa do kad ide, da. Iako je bolja ova prva varijanta. Kažite mi, komunalac u Vrbovskom čime se još bavi? Veliki je spektar interesa i onoga što vi radite. Pa komunalac, znači evo moram priznati, znači da nam je zadnju godinu upravo obilježio krumpir i proizvodnja krumpira. To nam je bila jedna nova djelatnost. Jasno da se isto tako još uvijek traje zimska, tako da održavamo i nerazvrstane ceste, znači čistimo ih od snijega, čistimo ih i od, znači održavamo, znači tu se uključuje košnja i škaranje. Jasno, osnovna djelatnost nam je odvoz i prikupljanje miješanog komunalnog otpada. Tu radimo određene pomake, pa smo tako već i unazad par godina uveli i elektronsku evidenciju, znači očitanje prema stvarno preuzetim količinama. Znači imamo zidarsku grupu, građevinsku grupu koja obavlja manje zahtjevne građevinske radove, a naš je također i ugostiteljski objekt Kamačnik i planinarski dom koji je sada u najmu. Tako da je širok spektar. U svakom slučaju lijepo podneblje, ugodno za život, a također ugodno i nama koji vam dolazimo u posjetu. Tako je, evo ja vas i sve pozivam da probate naš krumpir, to je bila prilika za sve, puno se odazvalo institucija i društava koji su nam došli provesti jedno određeno konkretno subotnje prije podne u samom tom branju. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim onima koji su sudjelovali u tom projektu, znači od samih vlasnika zemljišta koji su nam dali zemlju na raspolaganje bez naknade, pa do svih onih sudionika u svim
procesima, evo do samog vađenja i sada plasiranja, a nadam se da će ova godina pobuditi veće zanimanje, veći interes i da će biti još rodnija. Jasno. Drago mi je koliko smo uspjeli tijekom poslijepodneva naučiti da u Vrbovskom brinu o onim najmlađima i mladima, ali mi je također drago da brinete i o svojim sugrađanima starije životne dobi. Tako je, znači i ovaj krumpir je upravo bio namijenjen svim potrebitima. Jasno da postoji centar za pomoć u kući starijim osobama i sve se to odrađuje kako treba. Da, jasno. Posla je puno, ali i vašega entuzijazma. Nikolina, ne nedostaje, da. Jasno. Nikolina, hvala vam lijepa i do neke sljedeće prigode. Hvala na sudjelovanju u Sunčanome satu i drugom dijelu dana. Hvala vama na interesu i još jedan pozdrav svim slušalcima. Doviđenja. Pozdrav, s nama je bila Nikolina Osojnički iz Komunalca tvrtke u Vrbovskom.